Ja sam danas imao sastanak sa gospodinom Bašicom i sa Ivom Pavličevićem, PBZ i direktor naše garaže. Grad Dubrovnik je temeljem nalaza državne revizije, temeljem zakona o fiskalnoj odgovornosti, blokirao račun garaže na ukupni iznos oko 6,5 miliona kuna. To je spomenička renta koja od samog početka nije bila plaćana, od čega je 2 miliona kuna prihod državnog proračuna, 4 miliona kuna prihod gradskog proračuna. 3 godine danas smo to na neki način držali pod kontrolom, više ne smijemo sukladno zakonu i mi smo sa tim blokiranim računom naplatili negdje oko 650.000 kuna za proračun grada, koji ćemo naravno onda 1/3 uplatiti u državni proračun. Znači ovog trenutka garaža na Ilnoj Glavici je blokirana. Ukupni dug Ilne Glavice garaže, evo, za 4. godinu je negdje oko 40 miliona kuna. Ukupni dug. Punih godinu dana ja samostalno pregovaram sa njima. Uspjeli, pokazali smo ovdje zajedno i vama projekt, model nadogradnje centra trgovačkoga. Za taj model trgovačkog centra smo dobili sve suglasnosti potrebne osim protivpožaraca. Evo, gospodin Ivanišević je koordinirao sada ovu protivpožarni dio i mislim da to očekujemo drugi tjedan, jer su već ispravke napravljene temeljne zahtjeve protiv požaraca. Mi možemo izdati lokacijsku dozvolu za taj centar, ali ostaje ključno, zapravo jedino pitanje koje smo do sada imali, što učiniti sa dugom od 40 miliona kuna i što učiniti sa novom garažom. Znači, nama se može dogoditi da će garaža biti zatvorena čak i idućih mjeseci. Ističe osiguranje, osiguranje će ponovo platiti grad Dubrovnik. Moram reći da je i PBZ i Media Grupa neozbiljno pristupaju tome problemu. Mi smo apsolutno sve naše probleme riješili, znači od lokacijske dozvole, uređenja zagrebačke, sve ono što je traženo do izdavanja lokacijske dozvole. Mi smo spremni na sve varijante, uključujući stečaj garaže da je grad Dubrovnik kupi, uključujući na potpuno novi ugovor, jer kao što me i gradsko vijeće ovlastilo, mi možemo ishodovati lokacijsku dozvolu, ali pod uvjetima da postojeći ugovor i postojeći 40 milijuna kuna grad Dubrovnik, to je građan Dubrovnika, ne košta ništa. Ukoliko je PBZ i Media Grupa spremni za nastav takvih razgovora, onda će dobiti i potvrdu na glavni projekt i ugovor i 5500 kvadrata kvalitetnog prostora, 25 poslovnih prostora, od čega negdje oko 1200 kvadrata veliki komercijalni centar trgovački tipa prehrane. Zaposlit će 100 ljudi, ukoliko neće, onda će vjerojatno ostati biti u stečaju, ućemo u sudsku nagodbu, tada ćemo morati tražiti ko je kriv zašto 40 milijuna kuna treba netko platiti ili nećemo, ali to je nešto što jednostavno nam je zakon naložio i ja sam to pustio u proceduru. A ukoliko bude garaža zatvorena, mi ćemo osigurati sve zaposlenike, a dok se ne otvori, recimo, mogući stečajni postupak, ukoliko se otvori stečajni postupak, nitko ne smije napraviti garažu, zatvoriti garažu da čini veću štetu. Znači, ni PBZ, ni Media Grupa nemaju to pravo, može potreba mjesec, dva dana, to smo namjerno napravili sada kako ne bi čekali neko proljeće, znači da se može otvoriti stečajni postupak i da će onda garaža raditi u stečaju, da će svi ljudi koji rade raditi u stečaju, a da će se onda iz stečajne mase koja nije baš tako velika morati i Media Grupa i PBZ zadovoljiti. Njihova potraživanja su, osim ovih 40 milijuna kuna duga, njihova potraživanja su, sami znate, negdje preko 250 milijuna kuna za vrijeme trajanja cijelog ugovora. Igraju se vatrom i posao radimo onako kao što zakon nalaže.